Ništa ovo. Hvala vam što ste došli na turnir. Što ste, mislimo, finale. Dosta daleko ste dogurale. Ivo, je li tebi ovo prvi pehar na 14? Drugi. A, je li ovo drugo, je li bilo prvo mjesto ili drugo? Treći. Treći, dobro, znači ti napravio. Evo, izvali da se kanti. Rajić, Sofija, to se na prvo mjesto. Čestitam ovo izlaza, ovo kako se zove, posljednji kurs, jel? Čestitam!